Evo, nakon kraće stanke ljetne i ljetnih odmora, Gradska galerija je priredila ovu izložbu u sklopu ovogodišnjeg Eko Bisa sajma koji se po 11. put organizuje u gradu Bihaću. Prije svega, to znaju svi da sam sretan što se nalazim večeras u Bihaću. Imao sam odavno mir i želju i namjeru da priredim izložbu u ovoj predivnoj galeriji koja se nalazi na predivnom mjestu sa predivnim ljudima, da pokažem svoje radove, jer da nisam izlagao ranije, ali uvijek mora biti prvi put. Naravno, neće biti posljednji. Saradnju smo dogovorili, tako da, evo, ovdje sam predstavio jedan broj svojih radova i jako se lijepo osjećam među vama večeras. Pa ima vas sasvim dovoljno i kako je umjetnik sa strane, ja znam kad je sa strane neko da dođe malo manje svijeta, makar kod nas u Sarajevu, ali ovdje hvala vam svima što ste došli.